Ja sam Tino Stojak, imam 14 godina, živim u Zagrebu i seniorski prvak sam u disciplini slopestyle i big air. Sreo sam se sa snowboardom prije 4 ili 5 godina kad sam vidio, prvi put sam stao na skije prije 6 godina i vidio sam druge ljude kako bordaju i to mi se dopalo i nažicao sam roditelje da mi kupe snowboard i naučio me jedan prijatelj bordati i tako je sve krenulo, postalo je profesionalno. Radim s njim 2 godine i jako sam zadovoljan s njim. Ne samo ko border, nego i ko dečko i osoba i mislim da smo se našli na jednoj zajedničkoj točci i da će to trajati dosta dugo. Ja sam oko 200 dana na snijegu godišnje i od toga smo cijelu jesen, zimu i proljeće smo, ako nismo na natjecanjima, smo većinom ovdje na Kaprunu na našoj planini Kitzsteinhorn. Upoznao sam puno prijatelja diljem tog cijelog svijeta sa različitih zemalja, tako da tu sam stvorio kao neki novi život sa nekim puno drugih prijateljima, ima ih iz Austrije, iz Islanda, iz Njemačke, ima ih čak iz Italije i tako, znači može se i ovdje steći neka nova prijateljstva, tako da mi nikad nije dosadno. Moj socijalni život je pun odricanja, jer ja rado bi volio se družiti sa ekipom, zezanci, zafrkavati se s njima, ali pokušavam ne razmišljati o tome i uživati u planini sa tom našom ekipom. Uživanci u snowboardu vidim u suncu, u lijepom vremenu, o tom fora osjećaju leta, visine i tom nekom adrenalinu i to je to što ja volim. Osjećam uvijek tu neku nervozu prije nekog starta na kikere, slopestyle, big air. Pokušavam ne razmišljati o toj stvari i samo se koncentrirati na svoj run, na svoje trikove i što više uživati. Nije da je neki nepobjedivi strah, prisutan je u letu i u kikeru, ali ipak poslije toga što dođe ako lendam, taj osjećaj je neprocjenjiv. Loših strana nema. Jedino što mora poraditi još, s obzirom da ima 14 godina, to i nije veliki problem, to je malo masi, mišićima, ali što se tiče motorike, glave, to je nešto savršeno. Mislim da je jedan materijal koji može jako puno u budućnosti napraviti. On to želi, ima podršku doma, ima sve preduvjete, ajmo reći, za velike rezultate i velike stvari. U snowboardu postoji više disciplina, ima big air, to znači da samo jedan veliki kiker i njega svi skaču. Ima slopestyle koji se sadrži neke kikere i elemente. Onda postoji i super pipe, to je half pipe koje isto ljudi voze. Onda postoji border, cross i to su isto također i neke discipline u snowboardanju. Big air to je vrlo zahtjevna disciplina. Sadrži se taj jedan veliki kiker sa puno fleta i puno air time-a. I na njemu izvodimo svakakve akrobacije, spinove preko glave, oko svoje osi. Njemu se ocjenjuje svoj umjetnički dojam i sad ta neka tehnika i to se sve gleda zajedno i onda suci donesu odluku da li ko je bolji. Nastup u Kini na svjetskom juniorskom gdje je izborio plasman za olimpijadu mladih i što je velika stvar i on je među starijima od sebe što treniraju, znači i duže od njega napravio taj vrhunski rezultat i to je bio vrhunac sezone i to nam je bio cilj. Sad krećemo s pripremama za tu olimpijadu koja je krajem 1. mjeseca u Lillehammeru. Očekivanja su velika. Snowboard san svakog bordera je da bude najbolji na svijetu. Naši planovi su veliki, tako da vrijeme će pokazati, ali ne mislimo sigurno brzo i lako odustati. Pa ja sebe još trenutno ne mogu vidjeti tamo, ali za 4-5 godina ćemo vidjeti.